Tebe mijesim njima, sebe oblikujem, tebe čuvam u sebi. Ti si pogled što me oprašuje, ja sam pogled tvoje prolaznosti. Moji godišnji ciklusi u tvojim su žilama. U njima je naša plima i osjet. Početkom rujna, kao na neko hodočašće, već godinama pjesnici dolaze u Ravno. Dolaze kazivati riječi spletene u stihove, dolaze sresti jedni druge i pjesnike i one što ih samo slušaju, koji ih rado primaju pod vedrim nebom kod stare Ćirine stanice. Zbilja mi je onako jedno posebno zadovoljstvo, posebna emocija i hvala organizatorima na pozivu. Pozvan sam naravno kao član Društva hrvatskih inženjerika Herceg Bosne i drago mi je evo da mogu dati jedan obol nastavku i rastu te manifestacije. A moram kazati da se u Ravnom uvijek osjećam posebno lijepo. Jednostavno ima pa nekih malo jače od 20 godina da sam tu prvi put došao kao novinar radeći reportažu tada još razrušenog, Ravnog i teško dostupnog. Danas to je već druga sredina, infrastrukturno i slično, ali su ostali isti ljudi, ista toplina, isti jedan lijep osjećaj koji je tada rođen kad sam prvi put ušao ovdje i koji je nastavio trajati i svaki puta zbilja se radujem dolasku na ovaj prostor, ali kažem večeras prvi put u ulozi pjesnika. Manifestacija koja je posvećena svetome Grguru, zaštitniku špilja, ove godine obilježila desetljeće postojanja. Malo nas je bila korona omela godinu dvije dana, ali smo prošle godine ponovo pokrenuli ovu našu manifestaciju ovdje na jugu Bosne i Hercegovine. Inače, Društvo hrvatskih književnika Herceg Bosne, što mu jest poslanje, dakle, pokrivamo čitavo područje, čini mi se da nema nigdje općine u kojoj Hrvati žive da mi nismo bili ili da nemamo neku manifestaciju. Evo sad u listopadu u Orašju imamo u suradnji sa Maticom Hrvatskom, dakle od Orašja do Ravnoga. Pjesnička večer tradicionalno se organizira u sklopu programa obilježavanja Dana općine Ravno, koji se slavi na blagdan Male Gospe 8. rujna. Ono što smo započeli prošlu godinu na 9. manifestaciji jeste obilježena godinu dana nakon smrti našeg velikog književnika Anđelka Vuletića. I upravo je u razgovoru i sa obitelji i sa Društvom hrvatskih književnika Herceg Bosne, predsjednikom Bakovićem i ostalim članovima, da u idućim godinama upravo manifestacija na neki način se obilježava i u njihovo ime, znači Anđelka Vuletića i Stojana Vučićevića, kroz i dodjelu nagrada za književna djela koja budu raspisivana, koje bude društvo raspisivalo, što bi nama bilo jasno na ponos. I vjerujem da će evo i vremenom koje je pred nama manifestacija rasti, obogaćivati se i biti jedan, rekao bi, temeljni kulturni događaj u vremenu uoči Male Gospe. Program ovog kulturnog događaja svojim je nastupom obogatila Klapa Staglin iz Slanoga.